She's a lady. Divno je biti žena, jer samo mi znamo kako biti hrabra i jaka, a opet nježna i ranjiva. Rekla je jednom jedna jako pametna gospođa da postoji mjesto u paklu posebno za žene koje ne podržavaju žene. Zato, drage žene, sretan nam dan žena, da smo si uvijek podrška, da smo jedna uz drugu, da slavimo ovaj dan, ali ne samo taj, nego da slavimo svaki dan u godini zato što smo žene. Volim vas. Evo, tri žene se skupile, piju kavu zajedno i to je jedan od razloga zašto je lijepo biti žena, zato što možemo do besvijesti piti te naše kave i ne trebaju nam ni psihijatri, ni doktori, ni ništa, nego malo dobre hrane, jedan dobar friend ko što je Rita i kavica i bit ćeš boljeg dana. Pita, pokažu se što si sami. Zašto je dobro biti žena? Postoji milion razloga zašto je dobro biti žena. Možeš nositi super štikle, prekrasne haljine, imaš brdo prijateljica. Možeš zapravo sve što hoćeš, ako to zaista hoćeš. Ali postoji jedan veliki, veliki razlog zašto je najbolje biti žena, a to je zato što možeš biti nečija mama. Stvoriti novo biće, tako savršeno, nešto je što ne može ništa drugo na ovome svijetu nadomjestiti. Biti nečija mama je čudo. S obzirom da su nam muškarci koji je šta u 21. stoljeću kao privilegiju šminkanja, visoki štikli, mijenjanja boje kose, definitivno nisu uzeli pravo na majčinstvo u 21. stoljeću. Imamo to ekskluzivno pravo da žene još uvijek samo žene mogu biti majke i to je ono po čemu je uistinu predivno biti žena. I jako je dobro što imamo PMS, možemo koje šta uvaliti pod PMS. Divno je biti žena jer se usudimo sanjati, a onda svojom strašću prema životu, upornošću ostvarujemo ciljeve. Zato žene, usudite se sanjati. Biti žena u Hrvatskoj danas i nije baš najjednostavnija stvar, međutim, gledajmo to s vedrije strane, bar ćete zato svakoga dana imati šansu dokazivati da ste jednake ili bolje od muškaraca. Lijepo je biti žena jer donosimo nove živote na svijet. Iako je ovaj svijet krojen po muškoj mjeri, mi uspijamo biti i njegovateljice, i ratnice, i predsjednice. Toliko smo jake da smijemo biti i slabe. Uglavnom ostvarujemo snove same ili uz minimalnu pomoć drugih. Zamislite što bi sve mogle da se međusobno podržavamo. Sretan vam dan žena. Lijepo je biti žena jer u nekoliko stvari istovremeno možete biti vrlo uspješne, a naša snaga proizlazi iz ravnoteže, intuicije, iskustva i emocija, pa smo tako u stanju sve uvijek obnavljati. Divno je biti žena jer u jednom danu mi žene možemo promijeniti bezbroj uloga. Počevši od samog jutra, znači ujutro moramo biti kakve takve stilistice. Moramo biti frizerke, šminkerice, pa se djeca probude, pa si majka, pa si žena, pa si kuharica, pa si spremačica, pa si frendica koja sluša frendicu i daje savjete, pa si psihologica, pa si psihijatrica. Uglavnom, žena u jednom danu može promijeniti stvarno bezbroj uloga i nikad joj ništa nije teško i zato smo mi žene apsolutno super savršena bića.